ja sam kruh života. Isove su riječi koje slušamo večeras u Evanđelju, govoru o kruhu. Puno je naziva za Isusa. Evo imamo sin čovječi, sin Božji, Isus kralj, Isus Nazarećanin. I mogli bismo navesti još toliko i toliko. Dobri pastir, vrata, put, istina i život, svjetlo svijeta. Evo jedan od naziva za Isusa jest kruh života. Što je to kruh života? Kruh života razlikuje se od kruha zemaljskoga. Kruh zemaljski je kruh našega tijela, hrana za naše tijelo. I to su u pustinji iskusili Izraelci kad je Bog hranio manom, kruhom s neba. Prošle nedjelje smo imali kada Isus umnožio kruhove, 5 kruhova nahranio, toliko mnoštvo i ostalo je 12 košara kruhova, hrane za tijelo. Ali danas slušamo Isov govor o kruhu života. Život nije jednako tijelo. Naše tijelo je samo u službi ovoga života i ono je raspadljivo. Ali kada tijelo umire, nestaje život. Život ide dalje. Nastavlja se. Evo, to je ono što vjerujemo. To je ono što je istina o čovjeku. I Isus na ovo smjera kada govori svojim slušateljima: ja sam kruh života. Život je ono od Boga, božansko, što svaki čovjek u sebi nosi. I hrana tog života je sam Isus. Ako čovjek zanemari to, onda upada u probleme, u velike probleme. Ovih dana u Međugorju se održava festival, međunarodni festival mladih. Vjerujem da ste mnogi, barem dijelom, ako ne u potpunosti, slušali, evo i ovom prigodom, svjedočenje jedne osobe iz javnog života koja je bila poznata u javnosti, po medijima i tako dalje. To je Simona. Za neke je bila kraljica, za neke misica, za neke ovo, za neke ono, različiti nazivi. Kao dijete, ono što ona svjedoči, imala je teško djetinjstvo, razvedeni roditelji, razdijeljeno njezin život od jedne adrese do druge adrese. S 13 godina već je upala u probleme. I kako su godine dalje išle, problemi su samo postajali veći i strašniji. Onda je ušla u jedan, evo, na nagovor, javni život. Ti si lijepa, zgodna, simpatična, možeš uspjeti, karijeru stvoriti, manekenka, misica i tako dalje i tako dalje. Sve to penjanje bilo je u biti padanje, sve dublje i dublje. I isplati se poslušati ovaj razgovor, ovo njezino svjedočenje, jer nekako uklapa mi se u ono što Evanđelje govori, ono što Isus kaže: ja sam kruh života. Dok je bila daleko od Isusa, bila je i gladna i žedna. I pokušavala je i na ovaj i onaj način tu glad života, pravoga života i žeđ života nadomjestiti. Ali uvijek sve više i više razočaranja, sve dublji i dublji pad. Da sad ne ulazim u cijelu njezinu prošlost koju priča. Onoga trenutka kada je Isus ušao u njezin život i kada je ona počela s Isusom
hraniti svoj život. Sve je počelo drugačije. I ona to svjedoči. Ostavila je onoga staroga čovjeka, griješnoga čovjeka iza sebe, onu razvalinu. I novoga je čovjeka obukla. Novoga, ono što Pavao govori u današnjem čitanju. Onoga čovjeka kojemu je Isus hrana. I tada njezin život postaje, evo, radost, punina, postaje sretan život, ispunjen, ostvaren život. Sestre i braćo, kada Isus kaže ja sam kruh života i meni, i tebi, i svakom čovjeku, onda nam poručuje da hranu života ima samo On. I zato i poziva dođite k meni, svi koji ste gladni, dođite k meni svi koji ste žedni, ja ću vas nahraniti, ja ću vas napojiti. Dođite k meni svi koji ste umorni, ja ću vas odmoriti. Jer On ima kruh života. Nitko nam drugi ne može dati hranu života osim Isusa. Jer ako pokušamo mimo Isusa hraniti, tražiti u ovim ili onim nadomjescima, samo ćemo više i više tonuti. Došao sam da imaju život u izobilju, da ga imaju. Ne na kapaljku, ne na infuziju, ne u malom postotku. Isove su riječi, u izobilju da ga imaju. Ne da životare, nego da žive. A to nam je svima potrebno. Evo i večeras, dolazeći ovdje, mi pokazujemo, Gospodine, trebamo te. Trebamo tvoju hranu, trebamo tebe, jer propado smo i propadamo bez tebe. I vidimo kako svijet propada i kako ljudi u svijetu propadaju ako nisu u povezanosti sa Isusom, ako se ne hrane njegovim kruhom. A mi imamo taj dar, imamo i to znanje, imamo tu milost, imamo tu priliku. Imamo taj povlašteni, rekao bih, privilegirani dar da izravno od njega primamo kruh života. Njega koji je kruh života. I da imamo onaj bogati život, sretni život, puni život i pravi život. Budimo na tomu zahvalni. Budimo toga svjesni. I dajmo slavu Bogu. Gledajte, i đavao je toga svjestan, on to zna, ali nije zahvalan i ne prima to i ne daje slavu Bogu. Jer nije dovoljno samo znati da je Isus kruh života. Još više, dovoljno je s njim se sjediniti i onda će i naš život postati ono što je Bog u početku zamislio. Svatko od nas, primajući Isusa, kruha života, postaje novim čovjekom, postaje boljim čovjekom. Amen. Hvaljen Isus i Marija.